Hvaljen Isus i Marija i dobrodošli u novi biblijski tutorial. Od ovog biblijskog tutoriala idemo malo detaljnije u pojedine biblijske knjige, a danas ćemo napraviti uvod u petoknjižje, odnosno u prvih 5 knjiga Biblije. Ostanite sa mnom. Petoknjižje se u hebrejskom jeziku još naziva i Torah, što znači zakon, dok se u grčkom jeziku petoknjižje naziva Pentateuh, što zapravo i znači riječ petoknjižje. Torah se odnosi na zakon Mojsijev i tako se zove osobito jer u sebi sadrži tekst 2 ploča od 10 Božjih zapovjedi. Zanimljivo je primijetiti da se pojedine knjige petoknjižja zapravo zovu u hebrejskom jeziku prema prvoj rečenici s kojom ta knjiga započinje. Tako se knjiga Postanka na hebrejskom zove Berešit, što znači u početku. Knjiga Izlaska se zove Veleh Šemot, što znači i ovo su imena. Levitski zakonik se zove Vajikra, što znači i pozva. Brojevi čak imaju 2 naziva, Bemidbar, što znači u pustinji, ili Vajadaber, što znači i progovori. Ponovljeni zakon se zove Eleh Hadebarim, što znači na hrvatskom ovo su riječi. Kada pažljivo počinjete čitati pojedine knjige petoknjižja, tada doista vidite da te knjige započinju ovim riječima. Koliko samo simbolike u ovom dijelu Biblije. Petoknjižje se sastoji od knjige Postanka, knjige Izlaska, knjige Brojeva, Levitskog zakonika i Ponovljenog zakona, kao što sam nešto malo ranije rekao. Tijekom godina to petoknjižje se nazivalo i petoknjižje, i šestoknjižje, i sedmoknjižje, da bi onda u posljednje vrijeme, a točno ćemo reći kada, dobilo taj formalni naziv od 5 knjiga. Danas nekako prevladava mišljenje da je ovaj oblik petoknjižje ili Pentateuh ili Torah zadobilo između 5. i 4. stoljeća prije Krista. Povijesni ambijent u kojem se smještaju događaji iz petoknjižja su s prijelaza iz 19. u 18. stoljeće prije Krista. Petoknjižje predstavlja splet zakonskih tekstova i vrlo zanimljivoga propovijedanja. Zakonski tekstovi su naravno na čelu sa 10 Božjih zapovjedi kao i sa mnogim drugim tekstovima zakona koje možemo naći u cijelom petoknjižju. Propovijedanje je vrlo opisno i ono nema za cilj donijeti precizne znanstvene argumente, nego ima za cilj prenijeti poruku o Bogu koji je ovaj svijet stvorio iz svoje beskonačne milosrdne ljubavi, a čovjek je pavši u grijeh tu ljubav zanemario i odbacio. Zakon je taj koji mu pomaže vratiti se Bogu i živjeti s Bogom. 2 teme dominiraju u petoknjižju. Prva je obećanje, a druga je savez. Prvo je obećanje koje Bog daje Abrahamu za posjedanju obećane zemlje, o njegovom vlastitom potomstvu, te o potomstvu koliko je zvijezda na nebu i pijeska na obali morskoj. Druga tema je savez, koji Bog također sklapa najprije sa Noom, a onda ubrzo sa Abrahamom. Tema saveza u petoknjižju ima svoj vrhunac u odnosu između Boga i izabranog naroda, te u sklapanju saveza na gori Sinaj. Ove 2 teme koje sam naveo zaokružuju jednu cjelinu koja u sebi sadrži sljedeće pojmove: stvaranje, grijeh, spasenje, blagoslov, izabranje, očinsku ljubav i Božju pravednost. Mnogo različitih činjenica nam, dragi gledatelji, može pomoći u razumijevanju i čitanju petoknjižja. Također vas pozivam da malo istražite i u različitoj relevantnoj literaturi ili člancima da istražite ono razdoblje o kojem sada ovdje govorim, a to je prijelaz sa 19. na 18. stoljeće prije Krista. Dragi gledatelji ovoga videa, nikako se ne može u jednom videu, osobito ovako kratkome, sažeti čitav smisao i sadržaj ovako bogate, stare i važne biblijske knjige. Nama je naravno najvažnije što mi iz petoknjižja kao kršćani izvlačimo. To su ponajviše 2 teme. To je savez koji Bog sklapa najprije sa Noom, zatim s Abrahamom, s izabranim narodom, do onog trenutka posljednje večere kada Isus kaže ovo je novi savez koji, dakle, ja sklapam s vama u Božje ime. Dakle, on kao Božji posrednik između Boga i ljudi, naš spasitelj. Što se tiče druge teme, nama je važno vidjeti u Mojsiju, koji je, kao što tamo kaže u Evanđelju, podigao zmiju u pustinji. Mi kasnije vidimo Krista, koji će također biti podignut poput te zmije, odnosno podignut na križ i na takav način otkupiti i spasiti svijet od grijeha njegovih, te konačno privesti sve ljude u zajedništvo
sa našim Ocem. Hvala vam svima na gledanju ovog videa. Ukoliko vam se svidio, podijelite ga i pretplatite se na kanal kako biste dobili obavijesti o novim tutorijalima i drugim sadržajima. Bog vas blagoslovio i Gospodin vam dao svoj mir.